Sve cipele. To moram probati. Two weeks later. Two 2,000 years later. Mogla bi ovako ostati cijeli dan. Može biti da umao, hoće biti. Spremno. Da. Aha, vidim. Par ježića. Minsko polje. Biće veselo. O, uronija si već. Ruke i noge odlaze, gotove su. A vi sunca opuzati. Sretan Božić svakome. Koliko je dana? 5 dana do Božića. Danas 21. Dolazi mi vrućina sada. Par dana do Božića, pa ovim putem želimo iskoristiti priliku da vam čestitamo. Sretan Božić svima. Ima dosta ježeva, popazite ako dođete na kupanje. Evo, posvjedočite. Sad je toplo u rukama i nogama kad plivam, razumiješ? Meni je sad cijelo tijelo toplo. Mogu stati koliko hoću sad. Da ti se čini? Pita me za 20 minuti. Staj, mislim možda ne bi osjećao ništa, ali... Ovi utakači ne vide kako je moj. Nije.